očekujem, stvari to je rečeno današnjim sporazumom, da će se nastaviti saradnja sa NATO-om u definisanom okviru. Dakle, nema nazad. E, to kretanje može biti intenzivnije ili sporije. Mislim da će ono biti jako usporeno u sljedeće 3 godine. Ali bitno je zadržati trend i bitno je zadržati okvir i raditi u okvirima koji su definisani zakonom, ranijim odlukama predsjedništva, ustavom i tako dalje.